Ove sezone braniš jako dobro. Koliko si zadovoljan svojim obranama u zadnje vrijeme? Pa, zadovoljan sam i svojim nastupima i nastupima cijele momčadi. Najbitnije je na kraju pobjeđivati, a dosta smo skupili skoro bodova ako na kraju prijašnjih sezona cijeli. Kako vam stoji samopouzdanje nakon pobjede u slavonskom derbiju? Pa naravno, uvijek je cijeli tjedan je lakše i trenirati, lakše se pripremati za iduću utakmicu, jer je ljepše ozračje nakon pobjede i to je najbitnije, pogotovo pred ovaj derbi, drugi derbi, nakon ovog slavonskog, protiv Dinama i lov na tu drugu poziciju. Da, nakon pobjede u Zagrebu, sada Dinamo dolazi nama ovdje na Gradski vrt. Što očekuješ od utakmice? Pa očekujemo jednu dobru utakmicu. Očekujemo više od 5000 gledatelja na utakmici i naravno našu pobjedu na kraju. Dinamo nakon poraza u Ligi prvaka, mi nakon pobjede u slavonskom derbiju. Kakva je sad atmosfera u našoj slačionici? Pa naravno da smo mi u trenutačno u malo boljoj formi, bolje smo poziciji, oni su sad kiksali, su protiv Istre, kod kuće su neriješeno igrali i sad su izgubili u Ligi prvaka. Probat će se na nama sad vaditi, ali mi moramo biti spremni i ne dopustiti to. Odlično, hvala ti puno.